Sveti Nektar Jeginski, slovo u liku prijatelja. Prijatelj je čovjek dobar, zdrave duše, misli ispravno, voli vrlinu, besprekornog je morala, veran je u ljubavi, iskren na riječima, postojan je duše, iskren je savjetnik, otvoren je, istinoljubiv i pravdoljubiv. Prijatelj je slika i prilika svoga prijatelja i do krajnosti osjetljiv osjeća duševno raspoloženje prijateljevo i strada duševnim stradanjem svoga prijatelja. Pre nego mu se prijatelj ispovedi, on ga pretekne i hita mu u pomoć, pre nego mu je ovaj i zatraži, i spremno mu se predaje i pomaže mu ako je u opasnosti. Prijateljevi prijatelji su i njegovi prijatelji, a neprijatelji i njegovi neprijatelji. Brani prijatelja i izlaže se opasnosti njega radi. U prijateljevom telu obitava duša prijatelja. On je dobar savjetnik, uvijek govori ono što je najbolje i stara se za čast i ime svoga prijatelja. Prijateljeve svetinje su i njegove svetinje. Istinski prijatelj je moćna zaštita i ko je njega našao, našao je blago. Prijatelj je najveća sreća. Dobar prijatelj je neprocjenjiva vrednost, dragocenija od svakog blaga. Njegovoj krasoti nema ravne. Prijatelj i u nesrećama i u radostima ostaje isti. Istinski prijatelj hvali vrednosti koje su pohvale dostojne i otvoreno kudi ono što je za kuđenje. Euripid kaže: istinski prijatelji nemaju ništa svoje, nego im je imanje zajedničko. Ništa nije bolje od pravoga prijatelja. Savjetovanje njegovo deluje jače od svakoga leka na stradalnu dušu i napaćeno srce prijatelja. Njegove riječi su životni lek. Dobar prijatelj može imati blagodatno dejstvo i na dušu i na telo prijatelja. Dobar prijatelj prima na sebe sve što nedostaje prijatelju i blaži najviše ono što se dobro čini, a onoga koji greši najviše ispravlja. Prijatelj postaje razum, osjećanje i oko prijatelja. Prijatelj je oličenje vrline. Niko ko mrzi nije prijatelj. Grigorije Bogoslov kaže: veran prijatelj je blago sa dušom, zatvoreni vrt i zapečaćeni studenac, što se u pravi čas otvara i iz kojeg se zahvata, a prijateljima nazivam dobre i lepe i one sa kojima smo sjedinjeni po vrlinama.